traži hitno još ljudi sa osama i zoljama, hitno ljudi sa osama i zoljama. U nezgodnoj situaciji traže pomoć, da slali konjima odište. Obavještenje, vojska se nalazi blokirana u ulici Valtera Perića, znači od hotela Zagreb prema Skenderiji, prema Ustavnom sudu, tamo znači gdje ima ona muzička naklada, tu u toj ulici se negdje nalaze, ukriješteni su, treba to dotući. Obavještenje, UNPROFON je krenuo do hotela Zagreb, do hotela Zagreb, brzo će doći, treba prije toga uništiti nego što dođe UNPROFON kod hotela Zagreb, negdje se nalaze tu. Poruka od Zagije, naređenje od Zagije za sve jedinice, sva pogrešna vozila neprijatelja uništiti, pripremiti zapaljive smjese i sve spaliti, ponavljam. Sva pokretna vozila od neprijatelja uništiti, pripremiti zapaljive smjese i spaliti.